Uvijek je posebna čast i veselje razgovarati sa svjetski priznatim stručnjacima na području oka i vida, zdravlja oka i zdravlja vida. A s obzirom da je idući tjedan od 12. do 18. ožujka svjetski tjedan glaukoma, to je idealan povod da mi u studiju pozdravimo dragoga gosta, docenta doktora Ratimira Lazića, voditelja odsjeka za retinu ili mrežnicu klinike Svjetlost. Dobro nam došli, docente. Hvala lijepo, dobar dan. Retina ili mrežnica već se u vašem nazivu vašeg odsjeka pojavljuje, pa ajmo odmah to razriješiti. Što nam je retina ili mrežnica? Koji je to dio oka? Oko je tako mali organ, a zapravo evo, imamo i subspecijalizacije na samom oku. Naravno, našim gledateljima je poznato da u internoj medicini kardiolog liječi srce, gastroenterolog liječi probavni trakt i tako dalje. To su sve internisti. Tako i mi oftalmolozi smo se podijelili u različite subspecijalizacije. Neki se bave bolestima rožnice, neki bolestima leće, neki dječjom oftalmologijom. Evo, ja se bavim i moji kolege bolestima mrežnice. Mrežnica ili retina je zapravo stražnji dio oka. To je zapravo onaj zaslon, filmsko platno na koje se projiciraju slike iz vanjskog svijeta. Sad mlađi gledatelji će znati da ovi najnoviji mobiteli, smartfoni kaže da imaju retina zaslon, retina ekran. Hoće se reći da imaju izrazito visoku rezoluciju, znači HD sliku, upravo zato što je retina najsavršeniji organ, jer takva rezolucija od nekoliko stotina megapiksla još nije postignuta nigdje u nijednom digitalnom fotoaparatu. I kad bi bila postignuta ne bi se s time ništa postiglo, jer naše oko ne može iznad te granice. Ali znači retina je zapravo naša kamera u oku. Ovo je, da, najzornije moguće objašnjenje. Zapravo ste nam sad otkrili i onaj pozadinski dio priče, kao što rekli ste, oko je mali organ, a toliko je subspecijalnosti zapravo na koje ste se vi, oftalmolozi, podijelili. To nam samo govori o kompleksnosti tog našeg malog organa u paru. Tako je, da. I očna pozadina koju smo već s vašim kolegama ovdje spominjali se može razboljeti. I to mogu biti različite pojave i bolesti, a najčešće među njima su koje? Pa evo, upravo sad gledajući i u vaše televizijske kamere, znači na neki način kamera je također jedno oko. Ovaj optički dio, ovaj sistem leća, zoomova, fokusa, znači to je ovaj optički dio, to su naša leća i rožnice koje liječimo, skidamo dioptrije i tako dalje. To je ono što vidimo izvana, je li tako? Što vidimo izvana, ugrađujemo leće, operiramo mrenu, a ovaj elektronski dio, kao naravno kamere su sve manje, ali to je unutra sklop integriranih čipova, tranzistora i tako dalje. Prema tome i sama retina se itekako može razboljeti jer je ona izrazito kompleksno građena. Tamo se nalaze milijuni i milijuni tih fotoosjetljivih stanica koje se zovu čunjići ili štapići, pa onda ima milijuni i milijuni žičica od naših živčanih nitica koje se isprepleću i onda se one spajaju u očni živac koji onda nosi sliku u mozak. Naravno, da bi taj dio oka funkcionirao, ne trebaju samo živčane stanice i ti fotoosjetljivi receptori, nego treba biti i opskrba dobra krvnim žilicama, treba biti jako dobra opskrba kisikom, hranjivim tvarima, treba to sve biti organizirano na način da sami ne vidimo svoje krvne žilice. Dakle, jedan izuzetno kompleksan organ. I baš zbog toga što je organ kompleksan i ta građa samog oka i same retine kompleksna, različite očne bolesti zahvaćaju taj dio oka. Pa evo, možda bi bilo najbolje da, pošto ste i sami spomenuli idući tjedan borbe protiv glaukoma, da odmah kažemo da evo te živčane nitice koje vode sliku iz retine se spajaju zapravo u jedan kabel, znači kao televizijski kabel koji sa kamere vodi sliku prema studiju, znači tako je naš očni živac jedan kabel koji vodi sliku iz oka u mozak. I sad glaukom je zapravo jedna vrlo podmukla bolest, najčešće nepoznatog uzroka, koja se javlja u životnoj dobi iznad 40. godine. Naše oko mora imati određeni volumen i proizvodnja očne vodice mora biti jednaka odtoku očne vodice.
ako gledamo naše oko kao jednu nogometnu loptu, ono ne smije biti niti prenapumpano, ali ne smije biti niti preispuhano. Drugim riječima, pritisak u našem oku mora biti odgovarajući. Ako je taj očni tlak ili očni pritisak povećan, onda to loše djeluje na te živčane nitice i oštećuje očni živac. I sad problem je u tome što kad se očni živac jednom ošteti, to je ireverzibilni proces, znači ne može se živčano tkivo obnavljati, što nažalost znamo da oni ljudi koji su stradali, na primjer u prometnoj nesreći i u kolicima su, nažalost, ne mogu prohodati jer se još današnja medicina nije našla odgovor na obnovu živčanog tkiva. Također ljudi koji su imali moždani udar, naravno drugi dijelovi mozga preuzmu funkciju, ali živac je jedan tako tanak mali kabel od svega 1,5 mm debljine koji je spleten od 100.000 malih nitica. Prema tome, glaukom oštećuje te nitice i ako čovjek dođe kasno, a nažalost sami simptomi glaukoma ne postoje, nego se čovjek može javiti kad je već oštećenje dosta veliko, tada je najbolje liječenje zapravo prevencija, odnosno rano otkrivanje. Dakle, što biste vi savjetovali našim gledateljima koliko je dobro često pregledavati očnu pozadinu, oči, odlazak oftalmologu? Da. Nakon 40. pretpostavljam češće. Da, znači nakon 40. godine obično svi ljudi idu oftalmologu pošto im se ruke produžuju jer im treba takozvana politički korektno rečeno čitalačka dioptrija. Ja ne volim nikad reći niti staračka, niti starosna, nego čitalačka dioptrija. I naravno to je odlična prilika, a to je i obaveza i svakog oftalmologa i liječnika, da prilikom tog pregleda, osim samog određivanja dioptrije, se izmjeri i očni tlak. Naravno, uz to predlažem i proširenje zjenice da se pogleda kako izgleda očni živac, postoje li neka oštećenja. Imamo danas i novije još dijagnostičke metode koje mogu izmjeriti samu debljinu živčanih nitica. Dakle, kada zapravo i mi našim kliničkim pregledom još uvijek ne uspijevamo vidjeti nikakvo oštećenje, ta najnovija dijagnostička oprema može utvrditi početna oštećenja živca. Dakle, pregled koji je za naočale nakon 40. godine života mora uključivati mjerenje očnog tlaka. A oni ljudi koji su imali u obitelji nekoga koji je bolovao od glaukoma, trebali bi zapravo još u ranijim godinama dolaziti na redovne očne preglede i mjeriti očni tlak i raditi znači te pretrage, mjerenje debljine živčanih nitica i vidno polje. Znači to su te neke pretrage koje se rade, a nisu ništa invazivne i ništa štetne, s kojima se može rano detektirati glaukom, koji je onda zapravo prilično dobro, ne mogu reći izlječiv, ali zalječiv. Kontroliran, recimo kontroliran, to tako, jer ukoliko se bude uredno primjenjivala terapija, a rano otkriven glaukom, neće doći do oštećenja očnog živca i čovjek može normalno vidjeti do kraja života. Dakle, postoje lijekovi, terapija kojom se glaukom može držati pod kontrolom? Naravno, to su najčešće kapljice koje se kapaju jednom ili 2 puta dnevno u oko, svaki dan. Nije problem ako se 1 ili 2 dana propusti. Zatim, ukoliko kapljicama liječenje nije uspješno, tada se može liječiti i laserima i u konačnici postoje i operacije. Znači, praktički svaki glaukom bi se mogao moći izliječiti. Dakle, kod vas u klinici Svjetlost, kad dođu ljudi na pregled očne pozadine, već ste napomenuli, simptoma nema, dakle, nije nužno odlaziti kontrolirati svoje oči samo kad nam ručice postanu prekratke. Trebalo bi to uključiti i u nekakve redovite liječničke kontrole. Da. Pa evo da malo proširim, ovo kad sam rekao da nema simptoma, to sam mislio znači na ove početne stadije glaukoma, kad stvarno ljudi nemaju simptoma, a nakon što bolest napreduje dolazi do sužavanja vidnog polja. Prema tome ljudi mogu i dalje vidjeti dosta oštro, čitati na tabli, ali njihovo kretanje po prostoru je ograničeno zbog toga što periferni vid malo periferni vid slabi. Ali ove druge neke bolesti koje zahvaćaju bolesti mrežnice, zapravo to je ovaj uži dio kojim se ja bavim, te bolesti nažalost imaju simptome i obično ljudi isto misle da je problem sa naočalama, da se radi o mreni, ali onda budu razočarani kad čuju
koliko ima različitih bolesti koje mogu zahvatiti i mrežnicu, a da nisu, znači, mrena, dioptrija ili glaukom. Dakle, 3 najčešće pojavnosti zapravo su mrena, dioptrija ili glaukom, a ima cijelo more zapravo drugih bolesti, ali ima i bolesti drugih dijelova organizma koje svoje posljedice ostavljaju na vidu. Naravno, kad obično se kaže da je oko ogledalo naše duše, ja bih rekao da to nije samo u prenesenom značenju. Znači, dvije praktički najmasovnije i najčešće bolesti koje zapravo danas obuhvaćaju epidemiju u današnjem modernom svijetu, a to je dijabetes i arterijska hipertenzija ili povišen krvni tlak, također se manifestiraju oštećenjima na oku. Pa evo, volio bih reći za dijabetes, znači ljudi znaju da dijabetes je jedna vrlo nezgodna bolest koja danas i ovaj takozvani starosni dijabetes se javlja sve ranije zbog toga što tempo života i stres kojem smo izloženi nažalost čini da smo stalno u kroničnom stresu, da se luče određeni hormoni. Prema tome i taj starosni dijabetes dobivaju ljudi sve ranije, a znamo da i postoji mladenački dijabetes, to su ljudi koji imaju dijabetes od najranijih godina života. I onda znamo da dijabetes ima svoje komplikacije, pa tako možemo imati komplikacije na živcima, na bubrezima, na prstima, na nogama. Uglavnom tamo gdje su male žilice u organizmu, jer dijabetes zapravo oštećuje male žilice, a oko je puno malih žilica. Prema tome, nerijetko smo imali nekog prijatelja, susjeda ili poznanika koji je nažalost izgubio vid ili mu je vid jako oštećen od samog dijabetesa. To oštećenje te mrežnice od dijabetesa se naziva dijabetička retinopatija. Prema tome, svaka osoba koja boluje od dijabetesa trebala bi obavezno u sklopu svojih redovnih kontrola kod dijabetologa raditi i pregled očiju, bez obzira na to što nema nikakvih problema sa vidom. Kako se liječi? Dijabetička retinopatija je zapravo bolest koja se danas ipak dosta uspješnije liječi i uvijek volim napomenuti da se najbolje liječi tako što se rano otkriva. Dakle, opet se vraćamo na to i apeliramo na naše gledatelje da pregledavaju svoje oči, da odlaze na redovite liječničke preglede, jer puno toga zapravo možemo spriječiti ili usporiti ranim otkrivanjem. Znači, samim odlaskom na provjeru vida osobe koje boluju od dijabetesa neće puno postići ako im se tijekom tog pregleda ne prošire zjenice i ne izvrši pregled, znači, očne pozadine ili retine. U različitim zemljama svijeta, s obzirom da je ta pojava dosta raširena, se rade čak i screening pregledi, da se ljudima koji imaju dijabetes, na primjer u Švedskoj, redovito slikaju fotografije u boji njihove retine, odnosno očne pozadine, i čak i kompjuterski programi pokušavaju prepoznati oštećenja na retini, a to su mala točkasta krvarenja, male žučkaste nakupine masnoća. Dakle, da se onda ti ljudi pozovu na vrijeme. To kod nas još nije zaživjelo, ali zato još jedanput apeliram na naše gledatelje koji imaju nekoga ko boluje od dijabetesa ili sami boluju od dijabetesa, a nisu do sada bili na očnom pregledu ili im nije bio učinjen očni pregled sa proširenjem zjenica, da to moraju učiniti, jer iako im je vid dobar, oštećenja već mogu biti prisutna. Zato bi vas sad, evo, iskoristit ću prigodu pa ću vas pitati kako vi u klinici Svjetlost obavljate pregled očne pozadine, koliko to traje i koliko je kompleksno? Znači, koliko nam treba vremena zapravo da obavimo takav jedan pregled? Znači, taj očni pregled naravno nije ništa posebno kompleksan i ne traje dulje od, možemo reći, pola sata. Samo je potrebno da se pacijent koji dođe da mu se prošire zjenice i ovisno o brzini proširenja zjenica stavljaju se kapljice koje zjenicu šire samo na 1 sat ili 2 vremena. Dakle, nije da će ljudi biti poslije slabijeg vida dok im se zjenice ponovo ne suze. Znači, najbolji je klinički pregled, znači ona osoba koja se bavi pregledom retine, koja ima iskustva, samo jednostavno preko takozvanog biomikroskopa, znači tog stolca gdje pacijent sjedi, sa jednom posebnom lupom osvijetli u pozadinu oka i onda detektira promjene, krvarenje ili te žute točkice. A ovo kad ste mi pitali kako se liječi dijabetička retinopatija, znači kad se već otkriju promjene, opet smo svi čuli i o tome se puno priča da se liječi laserski. I dakle, vare se te male krvne žilice na očnoj pozadini i to je bilo liječenje koje je bilo zapravo najpopularnije
i do unazad možda jedno 5-6 godina zlatni standard liječenja. Mnogi pacijenti su imali strah od tog liječenja jer to lasersko varenje same očne pozadine je moglo i samo napraviti kolateralnu štetu jer to varenje očne pozadine može ostaviti i određene, da kažemo, praznine u samom vidnom polju. Ali evo danas kako medicina ide naprijed i mi smo u svjetlosti 2005. prvi počeli u ovom dijelu Europe davati intraokularne injekcije. Znači to su injekcije koje se daju direktno u oko na jednu vrlo tanku iglicu, potpuno su bezbolne, jednom mjesečno. Prema tome danas dijabetičku retinopatiju ne liječimo prvo laserom, nego počinjemo liječiti injekcijama koje zapravo smanjuju propuštanje i krvarenje iz krvnih žilica. Tek kad oko stabiliziramo i dovedemo ga u bolju situaciju, onda se liječenje nastavlja laserski i onda je taj laserski tretman koji je konačni tretman, znači varenje krvnih žilica, puno poštedniji i jednostavniji. Koliko zapravo traje ovaj period liječenja injekcijama? Ili individualan ili? On je individualan i ovisi o tome u kojem stadiju je pacijent došao. Ako su oštećenja početna, dovoljno je možda svega nekoliko mjeseci injekcija i onda praćenje i čak možda nije potreban laser. Ako je oštećenje srednje teško, ponekad je potrebno i godine liječenja injekcijama pa laser, a ako pacijent dođe u takvoj fazi da već ima baš gusto krvarenje i da ima te neke ožiljke koje je šećer stvorio, tada se mora ići na kompleksnu operaciju, vitrektomiju i upravo to je i moja subspecijalizacija, znači ja sam retinalni kirurg. Dakle, to je operacija koja je najkompleksnija operacija. Ona se danas srećom radi u lokalnoj anesteziji, ali se mora kroz male rupice pristupiti na stražnji dio oka sa malim škaricama, malim pincetama koje su zapravo veličine manje. Sve ide mikro. Dakle, to su instrumenti koji su tanji od 1 milimetar. I jednostavno nema nikakvog rada kompjuterski, laserski, jednostavno jedan fini, filigranski, ručni rad da se počisti krv, da se počiste ti ožiljci, ali evo rezultati su sve bolji i bolji. Zbog toga što su instrumenti bolji, aparati su bolji, naša iskustva, naše znanje je bolje, ali je ipak najbolje da... Vrhunski stručnjaci su ipak jedina moguća garancija da smo došli na pravu adresu, a to kad je klinika Svjetlost u pitanju zasigurno možemo jamčiti i to ne samo u Zagrebu. Pa evo, ponosni smo na to zbog toga što stvarno smo članovi, recimo ja sam član Američkog društva retinalnih specijalista, jedini iz Hrvatske već 11 godina, idem svake godine u Ameriku. Dobro, danas je i svijet više globaliziran, pa sami odlasci na kongres više nisu toliko važni jer nam ipak informacije stižu i prije nego da mi moramo sami po njih ići, ali uvijek je dobro otići i izmijeniti iskustva sa kolegama. Iako to danas možete zapravo i virtualno, da. Što ste također u Svjetlosti imali običaj, dakle umrežiti se sa kolegama na drugom kraju svijeta i zajedno raditi. To smo imali, znači običaj. Svake godine sudjelujemo u živo prenosu operacija iz naše bolnice Svjetlost i operacije se prenose uživo u Milano, u Barcelonu, u Minhen. Znači svake godine sudjelujemo i evo ove godine smo imali posebno zadovoljstvo da smo osim ovih operacija za skidanje dioptrije i za operacije katarakte radio sam ja i vitrektomiju, znači tu operaciju na stražnjem dijelu oka, što je stvarno, moram priznati, prilično nije baš jednostavno. Da, vama treba iznimna koncentracija. Treba iznimna koncentracija, je li vam mirnoća. Osjećaj toga da sad vas promatra puno ljudi na različitim krajevima svijeta, je li vam to neka mala smetnica ili se možete isključiti? U početku je možda jedna mala misao ide prema tome, ali onda se čovjek toliko koncentrira na situaciju u oku i zapravo se isključi iz svega jer je samo najbitnije da bude sve dobro i da operacija dobro prođe. Sasvim sigurno. Docente Laziću, još se jedan pojam često pojavljuje kad se spominje retina, spominje se i ablacija retine. O čemu se radi tu? Ablacija retine je jedno hitno stanje koje se također dosta često događa. To je zapravo jedno od najhitnijih stanja u oftalmologiji. Dakle, mrena i dioptrija uvijek može čekati. Pa evo i glaukom
iako nije dobro da se ne prepozna na vrijeme, ali nije nešto strašno ako se ne prepozna u samom tom trenutku, osim ako su baš jaki bolovi, onda čovjek sam dođe. Kod ablacije retine dolazi do odljepljenja same retine. To je najslikovitije... Uslijed čega? Da odmah postavimo ovo pitanje ključno koje će vjerojatno naši gledatelji se upitati slušajući vas. Pa stvar je u tome da očna jabučica, da bi imala svoj volumen, je ispunjena sa jednom želatinoznom tvari koja izgleda kao bjelanja kod jaja i ta tvar se zove staklovina. I tijekom Mi ju znamo kolokvijalno nazvati bjeločnica, je li tako? Ne, to nije bjeločnica. Bjeločnica je zapravo ovaj bijeli dio, to je zapravo ova, kako bi rekao, kuglica od koje je oko zapravo kao vanjski zid. Ali unutar te bijele kuglice se nalazi jedna prozirna tvar koja je kao hladetina, znači prozirna i to je kao bjelanja kod jaja. I ona održava volumen oka zajedno s očnom vodicom i kad je čovjek mlad, ta staklovina je prozirna. No tijekom godina kako se pojavljaju i bore na koži, tako se pojavljuju i neke promjene u toj staklovini i ta staklovina se počinje malo skvrčavati. U tom procesu skvrčavanja ponekad se dogodi da ona zajedno sa sobom povuče i tu retinu i onda se praktički ta retina odljepljuje kao tapete recimo sa zida. Prema tome najbolje bi bilo reći najslikovitije da je ablacija retine zapravo odljepljenje tapeta sa zida. Kako mi to vidimo ili osjetimo kao pacijenti? Kakvi su simptomi? To je na sreću ili na žalost, ali možemo reći ipak na sreću, vrlo dramatična pojava. Krene situacija sa bljeskovima koji se javljaju tijekom noći u tami kao munje svjetla. Može se javiti kao kiša meteora i onda kao neki dimovi i onda na koncu kao navlačenje crne zavjese preko oka. Dakle, i dok mnogi ljudi recimo ignoriraju ovaj dio u smislu tih bljeskova ili tih točkica crnih ili tih crnih nitica, misleći to će proći, to je neka upala, kad dođe do situacije da se počne prevlačiti crni zastor preko oka, to je vrlo dramatično i onda se ljudi upaniče i naravno dolaze odmah u bolnicu od nas. A ono što treba reći da mi praktički jedini u Hrvatskoj možemo doista organizirati operaciju unutar 24 sata, što je jako važno, jer odljepljivanjem retine, odnosno mrežnice od očne pozadine, retina ostaje bez hranjivih tvari i bez kisika. I odumire, jel? Odumire. Što se kasnije zaljepi i vrati, prvo ju je teže zalijepiti i drugo, vid nikad neće biti onakav kakav bi bio ako se operacija napravi unutar 24 sata. To naravno isto tako uspješno liječite u klinici Svjetlost? Da, treba reći da je to vrlo kompleksna operacija. Ne možemo svim ljudima spasiti vid, ali moram reći da negdje oko 98-99% ljudi se uspješno može izliječiti od ablacije retine. Nekim ljudima je dovoljan jedan operativni zahvat, nekim ljudima je potrebno 2 ili 3 operativna zahvata, nekim ljudima se u oko nakon operacije stavlja plin. To je vrlo elegantna metoda jer taj plin je sredstvo koje drži tu retinu pritisnutu za pozadinu da bi ona srasla, a nekada se mora staviti silikonsko ulje ako je ablacija duže trajala, jer to ulje malo čvršće pritišće retinu na očnu pozadinu, ali onda mala nezgodacija sa silikonskim uljem je što se ono vadi iz oka pa je potrebna i druga operacija. Tako da ako se dođe na vrijeme, najbolje je napraviti operaciju sa plinom jer onda praktički u jednom aktu može biti riješen cijeli problem. Stigli smo kraju. Slušajući vas došli smo do zaključka da se redovito trebamo javljati liječniku, da redovito trebamo obavljati i pregled očne pozadine. A za kraj, kad vam zahvalim što ste izdvojili svoje vrijeme i došli, ispričali nam i jako plastično objasnili zapravo problematiku očne pozadine, barem onaj dio koliko smo stigli, možemo samo naše gledatelje upitati kome biste vi povjerili svoje oči. Odgovor znamo, je li tako, docente? Dobrim liječnicima. Tako je. Adresu ste imali prilike vidjeti u potpisu docenta Lazića. Klinika Svjetlost zasigurno jamči
stručnjake, eminentne stručnjake i svjetski priznate stručnjake kad su vaše oči u pitanju. Hvala vam najljepše na ovom gostovanju. Hvala i vama. Pozdrav gledateljima. Hvala našim gledateljima što su ovo poslijepodne proveli uz nas. Želim vam ugodan vikend i dobru zabavu. Ostanite uz program Z1 televizije i vidimo se ponovno u ponedjeljak. Doviđenja. Tražite posao, ali nemate radnog iskustva? Imate izvrsnu ideju, ali vam nedostaju sredstva za pokretanje vlastitog posla. Želite zaposliti nove djelatnike ili uložiti u usavršavanje postojećih? Ministarstvo rada i mirovinskog sustava i Hrvatski zavod za zapošljavanje nude vam rješenje. Iskoristite jednu ili više od naših 9 mjera. Saznajte sve na www.mjere.hr. Od mjere do karijere.